Poštovane kolege, poštovani građani, do prije dva tjedna bio sam uvjeren da je količinu licemjerja i laži koje su mainstream mediji zasipali građane Europe i svijeta tijekom pandemije COVID-19 nemoguće nadmašiti. Međutim, jako sam se razočarao. Od početka rata u Ukrajini količina laži i lažne podrške Ukrajini je stravična. S jedne strane, govori se da se želi spriječiti financiranje Rusije za vođenje ovog rata. Uvode se sankcije sportašima, pjevačima se ne da pjevati i Swifta se izbacuju nevažne ruske banke. A s druge strane, članice Europske unije su kupile 10 milijardi eura ruskog plina i nafte. Što mislite, što se radi s tim novcem? Prestanimo biti licemjerni i zaustavimo ovaj rat odmah. Hvala.